klubovi trećeg ranga natjecanja u skupini Zapad prošlog su vikenda odigrali 19. kolo. Istarski predstavnik iz Buja izašao je na svoj teren i u utakmici protiv Cresa upisao jedan bod zahvaljujući pogotku Kalizana u 87. minutu dvoboja. Medulinci su na svojoj mutili priredili iznenađenje i svladali goste iz Novovinodolskog s rezultatom 3:1, dok je istarski dvoboj između Rudara i Rovinja završio u korist domaćina koji je tako lideru nanio drugi poraz u sezoni. Istim rezultatom Uljanik je izgubio na gostovanju u Hreljinu, a uspješna nažalost nije bila niti Pazinka koja je proslala bodove kod Fenjeraša u Crikvenici. Od ostalih susreta Halubjan i Pomorac odigrali su 3:3, a isti rezultat završio je i na utakmici Kraljevice i Nehaja. Unatoč dva poraza u nizu, lider prvenstva i dalje drži prvu poziciju s 41 bodom. Uljanik je također izgubio ovo kolo i tako propustio skočiti na vrh tablice, a trenutno je drugi s bodom manje. I Vinodol izgubio, što znači da je ostao na istih 36 bodova kao prošlo kolo. Po 32 boda imaju Nehaj Pomorac, Halubjan je stigao do 30 te sada bježi za 2 boda sedmoplasiranoj Kraljevici. Cres ima 24, Pazinka 23, a Rudar 21 bod na 10. mjestu. Buje se nalaze na 11. poziciji, naprijed ima bod manje, dok su posljednje dvije momčadi Medulin i Crikvenica. Matković je golom u Viškovu stigao do brojke 13 na ovoj tablici, a Juričić golom Rovincima do 12. zgoditka. Vejcer drži treću poziciju, dok su 10 golova zabili Tomac iz Nehaja i Simeunović iz Uljanika. Okruglo 20. kolo na rasporedu je ovog vikenda. Pazinka će nakon neugodnog poraza od Crikvenice na svom terenu dočekati Naprijed, koji je upisao važan trobod protiv Uljanika. Upravo će brodograditelji na svom terenu dočekati goste sa sjevera Istre. Mogu li Rudari ponoviti sjajnu igru protiv Rovinja i slaviti u Senju? Još jedan istarski derbi očekuje nas na Valbruni, dolaze raspoloženi igrači Medulina. U susjednoj županiji Pomorac će ugostiti Crikvenicu, Kraljevica putuje u Cres, dok će se nogometaši iz Viškova zaputiti u Novi Vinodolski kod treće ekipe prvenstva. Važnost dvoboja Pazinke i Naprijed najavio je domaći trener Saša Lukman. Četvrti poraz u nizu nas je razdrmao i probudio tako da jedva čekamo početak utakmice u subotu. Igramo s protivnikom koji ima određenu kvalitetu, par izrazito kvalitetnih pojedinaca, ali bez obzira na to rezultat utakmice ovisit će samo o nama i našoj izvedbi. Što se tiče izostanaka, uvijek netko fali, na to smo već navikli i to nam ne može biti izlika za subotu. Discipliniranom igrom, momčadski agresivnom i konkretnom u zadnjoj trećini igrališta idemo po pobjedu koja će nas vratiti na pravi put. Pozivam naše vjerne navijače da dođu u velikom broju. U sklopu 19. kola treće nogometne lige Zapad igrači Medulina na svoju su mutili dočekali treće plasirani i po mnogima favorizirani Vinodol. A Medulince se ne smije nikada otpisivati bez obzira na predzadnje mjesto na tablici. Rastrčani i taktički odlično posloženi upisali su 3 boda baš u trenutku kada im je najviše trebalo. Mi ćemo u izvještaju odmah skočiti u drugo poluvrijeme jer prvo je bilo 45 minuta šahovske partije dvojice trenera. Igrala se 50. minuta kada je Željko Tomić uputio udarac iz prekida, no lopta prolazi iznad grede. 10 minuta kasnije u prilici je Bernard Agaj, nakon dodavanja Ađića udarac glavom ne pogađa mrežu Vinodola. Bilo je to uvertira, u 9 minuta kasnije sjajno pozicioniranje Stojanovića koji odlično čita igru i krade loptu obrani plavih za 1-0 nakon pogreške u dodavanju. Četiri minuta kasnije već je 2-0 na semaforu. Blendi Agaj najbolje se snalazi u gužvi na 5 metara i precizno pogađa mrežu za Novo Slavlje. U agoniji gubitka bodova do gubljenja živaca došlo je kod Macarolija koji je zbog toga zaradio drugi žuti karton. Unatoč igraču manje na terenu, gosti se vraćaju preko džokera s klupe Roberta Brdara koji je 9 minuta ranije ušao u igru. Praktički prvi ozbiljan udarac u okvir gola i to je 2:1. Isti igrač mogao je potpuno poravnati rezultat u 84. no Laganis je odlično skinuo loptu koju je preusmjerio njegov obrambeni igrač. Ipak dekoncentrirana obrana gosti u 88. minuti poklonila je još jedan zgoditak žuto-bijelima,
a kakav ubojiti instinkt ima Stefan Stojanović pokazao je u ovoj prilici. Ponajbolji igrač Vinodola na terenu Robert Brdar u sudačkoj nadoknadi mogao je obožiti poraz iz slobodnog udarca, ali nedostajalo je ipak malo sreće da se lopta od stative odbije u gol, a u ponovljenoj prilici obranio je i Laganis udarac iz neposredne blizine. Do kraja utakmice zabilježili smo i nemile scene, no to nije promijenilo činjenicu da su Medulinci upisali veliku pobjedu nad rivalima iz Novog Vinodolskog. Iduće kolo ekipa Blaža Bugarina putuje na Valbrunu kod Rovinja, dok će Vinodol dočekati na Bahalinu ekipu Halubjana. Nakon što je Cres u prvom međusobnom susretu ove sezone u šestom kolu svladao Buje, došao je red da se klub sa sjevera Istre osveti za taj poraz. No Buježi u posljednje vrijeme ne znaju za pobjedu, dok su gosti u zadnja tri kola upisali 7 bodova. Sve to dalo je garanciju da ćemo gledati odličnu utakmicu, što se u konačnici dogodilo. Domaćin je prvi zaprijetio i to u 7. minuti. Ubacivanje s kornera, Valenta spušta za Šoškića, a lopta naknadno dolazi do Fakina kojem udarac brani Šušak. Samo minutu kasnije vidimo i prvi gol na utakmici. Rosić se oslobodio Šepića i pronašao Okića kojem je pušteno previše prostora i to je 0-1 za goste. Deset minuta kasnije Buje kreiraju novu priliku. Krizmanić je obacio na Šoškića koji spušta Kalizanu, ali kao pobjednik još jednom izlazi Šušak. Gosti su velike probleme imali s prekidima. Jedan takav omogućio je Šepiću krasan dalekometni udarac. Lopta pogađa nekog od igrača, ali Šušak i na to ima spreman lijek. Ipak nastojanja domaće momčadi da zabiju do poluvremena su se obistinila u 42. minuti. Fakin je uputio za Šoškića, tražio se prekršaj, ali Fakin u naletu fenomenalno pogađa i trese mrežu za 1-1. Ova dva igrača bila su u glavnim ulogama i u sudačkoj nadoknadi prvog dijela prilikom izvođenja indirekta, no mreža je mirovala i to je egal pred nastavak drugog dijela. Nakon predaha bolje utakmicu ulaze gosti. Okić je primio jednu loptu na 20 metara od gola, okrenuo Šepića i pucao, no nedostajalo je ipak preciznosti u ovom pokušaju. Selimo na lijevu stranu, domaćin je u naletu, kombinacija na polovici Cresa završila je udarcem Šoškića nakon kojeg lopta dolazi do Bartulovića, ali Šušak pod ko zna koji put odlično reagira. Kada ne može Bartulović, pokušao je Valenta u 77. ali vratar Cresa ponovno se ispružio koliko je širok i dug i obranio svoj gol. To je naravno dalo dodatnu snagu gostima koji preko Jusufija minutu kasnije povećavaju na 1:2. Teško je bilo što zamjeriti Božcu na vratima Buja u ovoj situaciji. Sumnjivu situaciju vidjeli smo u 81. minuti. I igrači i navijači tražili su prekršaj nad Valentom, no glavni sudac utakmice samo je odmahnuo rukom. Je li bilo prekršaja, procijenite sami. I onda konačnik Buje 2, Cres 2 postavio je Matija Kalizan u 87. minuti, nakon što se odlično snašao i pucao iz okreta u prvi kut. Buježi će iduće kolo igrati istarski nogometni klasik protiv brodograditelja u Puli, dok će Cres na svom terenu dočekati momčad Kraljevice. Pazinka, nažalost, ove sezone ne pruža onakve partije koje smo od ove sjajne ekipe očekivali. Posljednje tri utakmice do ove ostvarili su 3 poraza, pa su navijači očekivali izlazak iz neugodne zone poraza protiv Fenjeraša u Crikvenici. I posljednja momčad po mnogima je došla u idealan trenutak za Pazinku da upiše pobjedu, no u konačnici to se nije dogodilo i bodovi su ostali u Crikvenici. Igrači Saše Lukmana su odlično otvorili susret i odmah od starta napali domaćina. Kombinacija od 16 metara Crikvenice završila je udarcem preko okvira gola. Uzvratili su plavi 2 minute kasnije, ubacivanje iz kuta na drugu stativu, a Mikulica nije uspio pogoditi na željeni način. Ako ne može iz kornera, možda može iz slobodnog udarca. Bilo je to puno opasnije i puno bliže, no mreža se niti ovog puta ne trese. Ali je zato slavlje uslijedilo u 20. minuti susreta. Probijen je lijevi bok, dodavanje petom pa oštra lopta za Ribarića koji matira Mendikovića za 1-0. Na 2-0 igrači Crikvenice mogli su povećati nedugo zatim na gotovo identičan način preko lijevog boka, ali napadač Crikvenice za pola je koraka bio sporiji na lopti. Selimo na lijevu polovicu, gosti su svoje prilike strpljivo čekali, jedna takva dogodila se nakon pola sata igre, trese se stativa, ostaje 1-0.
Zadnju priliku u prvom dijelu Crikvenica je imala nakon što je napadač domaćih sam izbio pred Mendikovića, koji se odličnim postavljanjem nametnuo u ponajboljeg igrača gostiju. Drugi dio otvorit ćemo golom za 1-1. Odličan okomiti prodor Pazinke, Andreja Maružin na sretan i spretan način matira Božičkovića i tako daje nadu svojoj ekipi. Konačnik Crikvenica 2, Pazinka 1 postavio je 52. minuti Krmpotić. Nekoliko dodavanja iz prve, potom solo prodor Krmpotića koji se lako rješava branića Pazinke i desnom nogom pogađa mrežu. Time smo završili ovaj izvještaj. Iduće će kolo Pazinka na svom terenu igrati protiv Naprijed iz Hreljina, dok će Crikvenica u obližnju Kostrenu kod rivala Pomorca. Istarski predstavnici prošlog su vikenda u sklopu 19. kola imali teške zadatke. Žminj je nažalost ponovno upisao poraz, ovog puta na gostovanju u Novalji završilo je 2-0 za spomenutu domaću ekipu. Mladost iz Fažane nakon pobjede u istarskom derbiju sada je okusila poraz protiv Lokomotive s 4-0, ali se zato u Mag nakon poraza od Fažane vratio pobjedama i to protiv Fontane s minimalnih 1-0. Banjole su otišli u daleki Otočac i upisali poraz protiv Otočca s 2-0. Od ostalih susreta Gospić je bio bolji od Borca 5-2, Omišalj je s visokih 8-0 porazio Lovran, dok je Draga petardom golova ispratila sa svog terena momčad Klane. Spomenimo i kako se jučer odigrala zaostala utakmica Lovrana i Drage, koja je okončana rezultatom 1-1. Potpuna tablica četvrte nogometne lige skupine Rijeka izgleda ovako. Omišalj na prvom mjestu sa 48 bodova, Banjole na drugom zaostaju za 6 bodova, a slijede potom Novalja sa 38 te Umag sa 34. Ekipa sa sjevera Istre bježi u Lokomotivi i Otočcu za 1 bod te Fontani za 2 boda. Donji dio tablice prava gužva. Draga na 8. poziciji ima 22 boda, Gospić 20, Borac 19, a bod manje Klana na 11. poziciji. Posljednje tri ekipe su Mladost iz Fažane, Žminj te Lovran. Udarna špica Omišlja drži prvu poziciju sa 21 golom. Ahmad Šarbini tako bježi kolegi iz napada Domagoju Prtenjači te Ivanu Pičeljanu iz Lokomotive za 3 gola. Po 12 goditaka zabili su Ostović i Župan, a jedan manje je djelo istarskog igrača iz Žminja Marka Lepinjice. Istarske predstavnike očekuju zanimljivi dvoboj u idućem kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka. Tako ćete u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu gledati susret Juga protiv sjevera Istre, odnosno Banjola i Umaga. Još će jedan izravni prijenos biti na ovom kanalu, a to je Fontane i raspoloženi gostiju iz Rijeke. Na Olivu u Fažanu dolazi Novalja, dok će Žminj negativan niz pokušati prekinuti protiv Drage. Od ostalih susreta Borac i Otočac susreću se u Bakru, Omišalj odlazi kod Klane, dok će Gospić put Lovrana kod posljednje ekipe prvenstva. Dvoboj Fontane i Lokomotive najavilo je dobro poznato ime četvroligaških travnjaka Emanuel Šegon. Kod nas nitko nije favorit osim nas i mislim da ako budemo pravi da ćemo mi biti ti koji će odlučivati u kojem smjeru će utakmica ići. Nemamo što skrivati, u svakoj utakmici idemo po pobjedu pa će tako biti i ove subote. Znam da se protivnik dosta pojačao na zimu, tako da očekujem pravi derbi, tešku utakmicu visokoga ritma. Osim prvog kola u kojem smo bili kompletni svakog tjedna imamo izostanke, što zbog ozljeda, što zbog kartona, ali naviknuti smo na to. Atmosfera unutar ekipe je odlična, dobro radimo i borimo se svi za jednoga jedan za sve, tako da smatram da ćemo i u subotu biti spremni za borbu i za nova tri boda. Htio bih zaželiti sreću protivniku i neka bolji pobjedi. Utakmica koju su mnogi jedva čekali odigrala se u Umagu prošlog vikenda između istoimenog domaćina i gostiju iz Fontane. Oba tabora najavila su lov na 3 boda koji bi im omogućio priključak za sami vrh prvenstvene tablice, a u takvim okolnostima bolje su se snašli domaći nogometaši. Ali Fontanjani se nisu dali tako lako, igrala se 8. minuta, crveni su u malo nogometnoj akciji osigurali priliku za izravan udarac iz kosa, potegao je Abel Peteh, Kristijan Boglić uz malo poteškoća hvata loptu. I onda ključni trenutak utakmice. Stoper Umaga provukao se kao jegulja kroz nekoliko igrača Fontane i savršenim pasom pronašao Jašarevića koji matira Milokanija. Come on, man.
10 minuta kasnije u prilici je bio Emanuel Šegon, tražio se danji kut, lopta prolazi u samu vratnicu. Još je jednom Šegon potegnuo akciju i još se jednom tražio isti kut, ovog puta od strane Patrika Marasa, ali niti u ovoj prilici ne trese se mreža Umaga. Prvi udarac u drugom poluvremenu pripao je Umagu s ruba 16 metara, no nedostajalo je ipak preciznosti u ovom pokušaju. Gosti su bacili sve karte u napad i vezali tri prilike. Prvo je Peteh tukao u 58. minuti, vrlo atraktivno, no lopta prolazi uz vratnicu. Zatim je ponajbolji igrač Fontane, Emanuel Šegon, lijepo prošao tri igrača i loptu poslao tik uz prečku. Da bi u konačnici David Štetić iz voleja gađao visoko, ali spreman je na to Boglić. Završna prilika pripala je Umagu u 82. minuti nakon ubacivanja iz kuta i potom skraćenog kornera. Zatresla se stativa, ali i ostalo 1-0 za Umag. Velika tri boda za domaćina koji će u idućem kolu gostovati na Premantinki u Banjolama, dok će Fontana na svom terenu igrati protiv Lokomotive. Najviši rang županijskog natjecanja istarskog nogometa ponudio nam je po 4 pobjede domaćina i 3 pobjede gostiju. Fonjan i Ližnjan, dvoboj koji su mnogi čekali, otišao je na stranu lidera s rezultatom 1-3. Mladost iz Rovinjskog Sela zube je pokazala Istri iz Pule s 3-2, iako su gosti imali penal za rezultatski egal. Minimalnih 1-0 Dajla je slavila protiv Smoljanci Sloboda, gol odluke dao je Ivan Matošević pred kraj susreta. Isti rezultat otišao je i na stranu Brsara, koji je slavio golom Žužića u 83. minuti. Najviše golova palo je na Fortinu, čak 8-3 slavili su igrači Štinjana, dok su još dva susreta završila s minimalnim brojem postignutih golova. Iskra je uz igrača više došla do pobjede protiv Marčane golom Nermina Krasničija, dok je Muntić upisao drugu pobjedu u nizu na gostovanju u Rapcu preko Dejana Manjolovskog. Spomenimo i da su se jučer odigrala dva zaostala susreta. Tako je Istra iz Pule slavila s 1-0 protiv Velog Vrha u gradskom derbiju, zaslugom Adriana Beriše u 37. dok je Dajla u samo nekoliko dana upisala drugu važnu pobjedu, ovog puta pao je Muntić s 2-1. Ližnjan i dalje drži prvu poziciju u najvišem rangu županijskog nogometa s 41 bodom, te sada bježi rivalima iz Štinjana za 4 boda. Dajla se odličnim igrama probila na treće mjesto, te sada ima bod više od četvrto plasiranih sa Vičentina, te 2 boda više od Vrsara. Po 30 bodova imaju Marčana na 6., Vodnjan na 7. te Iskra na 8. mjestu. Istra iz Pule došao je do 27 bodova, a okruglih 20 ovog su vikenda upisali i mladostaši iz Rovinjskog Sela. Potpičan i dalje ima 17 bodova, baš kao što i Veli Vrh ima 12. Rabac i Muntić posljednje su dvije ekipe prvenstva. Trešnjić iz Štinjana i dalje nedodirljiv na vrhu ove tablice sa 16 golova, a u stopu prati i Marin Sić iz Vodnjana. Ližnjan ima dva ključna igrača na ovoj tablici, to su Urošević i Kontošić sa 11 golova, dok su po 9 zabili Birkić, Šnur i Jagaj iz Marčane, te Beriša iz Istre. Iduće ćemo kolo zasigurno gledati zanimljive dvoboje. Tako u subotu počinju tri dvoboja. Na Sohaču dolazi Mladost iz Rovinjskog Sela, dok će Istra iz Pule pobjedu na Fortinu tražiti protiv Rapca. Igrači iz Vodnjana nakon poraza od lidera putuju na Dumbrovu. Idući dan, kod Dajle u goste dolazi Veli Vrh, Muntić na Grabrima igra protiv Iskre, dok ćemo dva derbija kola gledati u Marčani i Ližnjanu. Ližnjan će otputovati u Marčanu, dok će Vrsar bodove pokušati uzeti lideru prvenstva. S obzirom na odličnu igru posljednjih nekoliko utakmica, za najavu idućeg dvoboja zamolili smo trenera Dajle Hrvoja Lončarevića. Lijep pozdrav gledateljima emisije Korner. Iduću utakmicu igramo protiv momčadi koja nas je bila nadigrala u Puli u svim segmentima. Imaju mladu ekipu koja je u stvaranju. Mi ćemo se postaviti napadački, a nažalost nedostaju nam Damjanić i Markotić. Atmosfera kod nas u klubu i oko kluba je fantastična. U prvenstvu dobro guramo, a u kupu smo ušli među 8 najboljih u Istri i to je za jedan klub veliki uspjeh. Derbi 18. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja gledali smo u Vodnjanu pred 300 gledatelja.
I doista, malo se tko usudio prognozirati sa sigurnošću ishod ovog dvoboja, prvenstveno znajući da su i Zoran Peruško na domaćoj klupi, ali i Zoran Moravac na gostujućoj, sposobni prirediti taktičku zamku kojom bi uveli protivnika u nervozu te u konačnici zavladali terenom. Ali nije sve išlo po planu za Vodnjance, jedna na izgled lagana lopta za očistiti i 16 terca došla je do usamljenog Licarda koji ovakve prilike s lakoćom pretvara u pogotke. U 14. minuti ponovno nesigurnost domaće obrambene linije. Zaboravili su na Kontošića koji udarcem iz okreta traži daljnji kut, ali ovog puta neuspješno. Nakon pola sata igre, Ližnjanci i dalje dominiraju terenom, stvaraju prilike, a jedna takva uslijedila je dalekometnim projektilom Edija Ljubasa koji ne pogađa okvir gola. U drugom dijelu mlada momčad Vunjana jednostavno nije pronalazila lijeka za Licarda koji je prizemno tukao, ali Tomislav Čajo pokazuje sve svoje kvalitete i brani udarac. Slično je bilo i 4 minute kasnije. Ponovno lopta dolazi na lijevu stranu, otvara se mogućnost Ljubasu za udarac, no Čajo ovog puta nije bio primoran na intervenciju. I onda jedan od najljepših golova kola. Ponovno duga lopta u 16 metara, baš kao kod prvog pogotka, Ljubas spušta za Kontošića, lopta dolazi do Uroševića koji šalje loptu od travnjaka i vara Čaju za 0:2. Nastavili su nizati prilike gosti, pogriješio je Nebojša Toprek, Licardo se sjurio prema golu na lijevoj strani i servirao gol na pladnju za Edija Ljubasa, koji ne propušta realizirati ovakve prilike. Puno se prostora u igre domaćina otvorilo kada su sve karte bacili u napad, to je omogućilo Eriku Macanu Staniću da probije desni bok te u konačnici doda za Kontošića kojem brani Čajo. Dojam je da je bijelo-plava devetka mogla izabrati slobodne suigrače na lijevoj strani terena. Prva ozbiljna prilika za domaćina bila je kombinacija na rubu 16 metara koja je omogućila Ediju Topiću prodati minijaturu Kostešiću, a spomenuti igrač Ližnjana radi prekršaj za 11 metara. Daniel Percan u jednu stranu, Edin Kruškić u drugu i to je počasni pogodak za Vodnjance. Bilo je to sve od ovog zanimljivog dvoboja. Iduće kolo lider prvenstva na svojoj šaraj dočekuje preporođenu momčad Vrsara, dok će Vodnjan otići na uvijek neugodno gostovanje na Dumbrovu. Istra iz Pule naglo je rezultatski potonula nakon sjajne jesenske polusezone. U posljednje 4 susreta do ovoga upisala je 3 boda pa je dugo očekivanu pobjedu tražila nakon finu kod mladosti iz Rovinjskog Sela. Međutim, domaćin se odlično postavio i taktički pripremio za ovaj dvoboj te u konačnici uzeo 3 boda. Prvi udarac na utakmici vidjeli smo od strane gostiju nakon 4 minute igre. Poigravanje u fazi obrane omogućilo je kreiranje prilike Istri, ali Moscatello fantastično brani iz neposredne blizine. Uskoro je zaprijetio i domaćin. Ovo senzorsko plaćanje iz Funtane Dejan Jakeljić prvo se lijepo oslobodio svog čuvara, a zatim uputio neugodan prizemni udarac kojeg zaustavlja Mahmutović. 5 minuta kasnije Istra organizira dobru akciju, okomiti napad s nekoliko igrača otvorio je prostor Pušaru za udarac, ali teško je na takav način savladati Moscatella. Ipak treća sreća za goste igrala se 22. minuta. Adrian Beriša uspio iskoristiti protuudar svojih suigrača i lijepo pogoditi za 0:1, pa se s tim rezultatom i otišlo na odmor. Ne znamo što je trener mladosti rekao na poluvremenu, ali svakako je bilo motivirajuće jer je izašla neka potpuno nova ekipa. Samo 2 minute nastavka bilo je dovoljno da Jurić koji je ušao na poluvremenu zabije pogodak. Pet minuta kasnije još se jednom zatresla mreža gostiju. Jedan od najljepših pogodaka djelo je Leana Pranjića, treba svakako pohvaliti i milimetarski precizno dodavanje iz prekida. Istra se vraća u 58. minuti preko Dominika Pušara ovom prizemnom bombom koju niti odlični Moscatello nije mogao obraniti. Ključni trenutak dvoboja dogodio se u 61. minuti. Kombinacija na desnoj strani terena, potom duga lopta za Jurića koja skače dovoljno da spomenuti igrač Matira Mahmutovića za 3:2.
No, Istra imala jedan bod u svojim nogama u 64. minuti. Neoprezna reakcija mladostaša u fazi obrane rezultirala je dosuđenim kaznenim udarcem. A onda potez vrijedan divljenja, sjajna obrana Moskatela koju udarac brani Romanu Žilu i time ćemo zaključiti ovaj izvještaj. Iduće kolo mladosti iz Rovinjskog Sela odlazi na Suhaču u Savičentu, dok će Istra iz Pule na svom Fortinu dočekati pretposljednju momčad prvenstva iz Rapca. Treća najbolja domaća momčad ugostila je na svom Fortinu ekipu koja je u posljednje četiri utakmice do ove osvojila isto toliko bodova. Jedan od pretendenata za naslov prvaka morao je u ovoj utakmici ići na pobjedu, osobito nakon poraza u derbiju protiv Ližnjana, dok su gosti došli igrati na sve ili ništa. U takvoj situaciji gledatelji su vidjeli čak 11 golova. Prvi je pao već na samom startu utakmice. Igrala se druga minuta, ubacivanje s kornera, obrana loše reagira, šut kojeg ne uspijeva uhvatiti Smilović i lopta odsjeda točno na glavu Jelenića. Isti igrač strijelac je i drugog pogotka 5 minuta kasnije. Dodavanje u 16 metara, obrana stoji daleko od svojih igrača i to je prilika za Jelenića da još jednom matira Smilovića. Na 3-0 povisio je u 12. minuti Cingi, nakon što je Šistov sve odradio na lijevoj strani, pogodio dvije vratnice i pripremio slavlje za svog suigrača. U 23. minuti igrači Štinjana odigrali su savršenu akciju nakon stvaranja viška na svojoj polovici. Šistov je uposlio Nikolića, koji izbija sam pred vrata Potpična i povećava na 4-0. Upravo je asistent Šistov do svog prvog pogotka na dvoboju došao u 38. minuti. Još je jednom popustila lijeva strana terena, a kapetan Crveno-Crnih nije imao težak zadatak pospremiti loptu u mrežu. Gosti su se probudili u 44. minuti, Pamić je nezgodno pucao sa ruba 16 metara, Kučerka obranio, a u nastavku akcije visoko skače Patrik Pencin i smanjuje na 5-1. Drugi dio krenuo se ofenzivnije s obje strane. U 53. minuti Nikola Prelčec odlično se oslobađa svog čuvara, Šistovu pišemo asistenciju iz snova, a spomenuta devetka trese mrežu za 7. gol na utakmici. Patrik Pencin ove nas je sezone već uveseljavao svojim potezima, a jedan takav izveo je i u 64. minuti kada savršeno prebacuje Kučerku sa smanjenje vodstva na 6-2. Samo mali tračak nade za goste donio je i ovaj pogodak Rinata Pamića, koji je priliku dobio nakon loše reakcije vratara Štinjana. Međutim, domaći kapetan svaku nedoumicu u ovoj utakmici otklanja u 87. minuti svojim drugim skoditkom. Ponovno je ovdje popustila lijeva strana obrane Potpična, a to je na najbolji način iskoristio Ivan Šistov. Točku na i, te konačnih Štinjan 8, Potpičan 3, postavio je u 89. minuti Jan Grahovac. Golijada na Fortinu tako je otišla na stranu Štinjana, koji već ovog vikenda putuje na zahtjevan susret protiv Marčane. S druge strane, na Dumbrovi nas očekuje još jedan zanimljivi dvoboj, dolazi ekipa Vodnjana. Ako se itko kladio protiv Muntića ove sezone, sada je definitivno zabrinut je li uspio u crnim prognozama. Išićev stroj za golove, kako mu tepaju navijači, probudio se u vrijeme kada sve oko nas u prirodi cvjeta i u prošlom kolu upisao prvu pobjedu u prvenstvu. Željni dodatnog dokazivanja, uputili su se u Rabac na derbi Začelja kod istoimene momčadi. I izdrežemo to. Ajmo! Spornu situaciju vidjeli smo odmah na početku susreta. Igrači Muntića počeli su slaviti, no prvi pomoćni sudac podigao je zastavicu i označio nedopuštenu poziciju. Nastavilo se s negodovanjem i u ovoj situaciji kada je pocrvenio Nino Belušić nakon preoštrog starta na desnoj polovici terena. Muntić je naravno to znao iskoristiti i korištenjem viška prostora stvoriti dvije prilike. Prvo je Manojlovski ubacio, a na udarac igrača u zeleno-žutom dresu obrana Rapca odlično reagira.
da bi zatim i Tomas Katičić fenomenalno reagirao nakon ove kombinatorike u kaznenom prostoru bijelo-plavih. Uzvratio je potom Rabac u dvije prilike. Prvo je Kocijel umalo postigao gol sezone, ali spremno brani Crnjenica, da bi nakon još jednog prekida lopta zatresla prečku, a upravo iz te prilike nastala je polu kontra Montića, koju sjajnom obranom okončava Katičić. Gosti su i u ovoj prilici imali šansu postići pogodak, no još se jednom trese prečka i ostaje 0-0. I onda igrala se 86. minuta dvoboja. Obrana Rabca loše reagira, Husarić dodaje za Manojlovskog, koji nečuven sa 16 metara pogađa ljevi kut gola za 3 boda. Vrijedni bodovi tako su otišli iz Rabca za Montić, koji će u idućem kolu treću pobjedu u nizu tražiti protiv Iskre. Rabac se mora konsolidirati jer pretposljednja pozicija dovedena je u opasnost, pobjedu će ovog vikenda zato morati izboriti protiv Istre iz Pule. Momčad Dajle je jedna od najboljih domaćih ekipa ove sezone. Upisali su samo 2 poraza i to u 4. kolu protiv Istre iz Pule te u 13. protiv lidera prvenstva. Upravo zato ovo je bila važna utakmica za igrače iz Savečente, koji su dali sve od sebe, ne bili nanijeli Dajle 3. domaći poraz, no ponovno se potvrdilo da iz Dajle teško odlaze bodovi. Prvi su zaprijetili plavo-bijeli u 14. minuti susreta. Bašić je primio jednu loptu na sredini terena, gurnuo za Ferenca, koji se lako rješava Peršića, te potom udarcem traži daljnji kut, ali odlično brani Tomišić. Prvi pravi udarac prema golu domaćina sa Vicentini su uputili nakon pola sata igre. Luka Floridan dugo je vagao kome dodati, odlučio se za Matiju Mišana, a ponajbolji igrač Smoljanci Sloboda ove sezone ciljao je gore desno. Prošlo je to vrlo blizu okvira gola, ostaje 0-0 do kraja prvih 45 minuta. Nastavak je bolje otvorila momčad iz Savičente. Čudić Perković ubacio je s lijeve strane, kapetan Ribić očistio je opasnost, a potom je prizemni udarac uputio Gržetić. Sigurno to još jednom hvata Tomišić. Zanimljivu situaciju vidjeli smo 15 minuta kasnije. Ribić je poslao odličnu loptu u prostor za Čudića Perkovića, Tomišić neshvatljivo griješi i daje priliku domaćinu za vodstvo, mreža se trese, no s vanjske strane. Nastavio je domaćin pritiskati. Lijepa akcija počela je na sredini terena preko Bašića, koji dodaje Matoševiću. Ovaj odmah produljuje Bučiću, a u nastavku Šoškićev udarac brani Tomišić. I onda ključni trenutak koji je Dajli donio 3 boda. Bučić je pronašao Najharta na desnoj strani, a ovaj savršeno pogodio Ivana Matoševića, koji glavom poentira u mrežu gostiju za veliko slavlje. Do kraja susreta vidjeli smo i školski primjer kako se odlazi u kontru. Bašić je pronašao Gržetića, koji u punom sprintu ide na Tomišića, puca u prvi kut, no spomenuti vratar ostaje miran i brani ovaj pokušaj. Ovom pobjedom Dajla je stigla do visokog 5. mjesta i sadašnji Njan na drugoj poziciji bježi za 3 boda. Iduće kolo ponovno će Dajla igrati na svom terenu i to protiv Montića, dok će Smoljanci Sloboda ugostiti na Suhači Mladost iz Rovinjskog Sela. I Marčana i Iskra u prošlom su kolu slavili, pa je ovo bila prilika nastaviti pozitivan niz. Važno je reći da je domaćin do ove utakmice zaostao na tablici prvenstva za 3 boda, pa se u ovom dvoboju sve podredilo ofenzivnom pristupu u nadi da će se taj bodovni zaostatak smanjiti. Prva je zaprijetila momčad Fatosa Hođe, dodavanje u fazi obrane i onda u talijanskom stilu duga lopta za napadača. U nastavku akcije Krasnići odlično prima, te potom traži pogodak u daljnji kut, ali nešto se ipak pita i odličnog Davida Pletikosa. Prva šansa za goste dogodila se 10 minuta kasnije. Bujić za Štrpina, no nije to bio udarac koji bi ozbiljno ugrozio Todorovića. To znači imati top u nozi vidimo od strane Baksenčuka, koji je svoju sreću okušao s 20 metara, ali i to brani Pletikos. Pornu situaciju vidjeli smo nakon pola sata igre. Obrana Marčane tražila je dugom loptom Birkića, koji pada u kaznenom prostoru. Kontakta je bilo, ali Daniel Starčević procjenjuje da se igra nastavlja. Aga je nadaleko poznat kao igrač poteza, a pogledajte koliko mu malo treba za kreirati priliku. Ovog puta nekoliko centimetara previsoko. Gosti su se bunili za onaj kontakt u 30. minuti, dok su domaćini prosvjedovali za ovo označeno zaleđe 5 minuta kasnije. Najbolju priliku u prvom dijelu Marčana imala preko Radolovića, koji se lijepo oslobađa Krasničija, a njegov udarac brani Todorović. I onda trenutak koji je prelomio utakmicu. Malo nogometna akcija na ljevoj strani terena, potom oštra prizemna lopta u sredinu, a tamo Radolović radi prekršaj za penal.
Odgovornost preuzima Nermin Krasnići i postiže svoj treći gol u prvenstvu, a ovaj donosi domaćinu 3 boda. Drugi dio bolje otvara Marčana, odličan udarac Rube i slobodnog udarca kojeg zaustavlja Nemanja Todorović. Marčana pak nakon ovog dosuđenog prekršaja ostaje zbog drugog žutog kartona u 59. minuti bez Luke Birkića i tu se koncept igre gostiju potpuno mijenja. Bacaju sve karte u napad, a u takvoj situaciji kreiraju priliku za kojom će dugo žaliti. Nakon gužve u 16 metara, lopta dolazi do Idrizovića, a on lijevom nogom ne pogađa okvir gola. Unatoč brojčanom manjku, plavo-bijeli napadaju. Dugom se loptom ovdje tražio Ruba od strane Agaja, ali i ovaj udarac odlično brani Todorović i to je bilo sve od ovog izvještaja. Iduće kolo Marčana će na svom terenu igrati zahtjevan derbi protiv Štinjana, dok će Iskra otputovati na noge probuđenim igračima Montića. Drugi rang županjskog natjecanja osigurao nam je ukupno 17 golova uz tek 2 pobjede domaćih momčadi, 1 remi te 4 slabija gostiju. Prvi su na teren izašli igrači Momjana koji su s 2-0 pobjedili Kanfanar, oba gola pala su u posljednjih 15 minuta utakmice, a zabio ih je Salmin Jusufi. Istra i Stara nije dopustila nikakvo iznenađenje i s petardom golova pobjedila Višnjan, dok je minimalnih 1-0 u gostima također slavio i Puris pogotkom Lorisa Franjula. Arne Peruški nastavljaju s odličnim igrama, poker golova završio je u mreži Brtonigle Nova Vas, a slavila je i Petrovija s minimalnih 1-0 protiv Kaštelir Labinci, jedini zgoditak dijelo je Eniza Šabanovića u 75. minuti. Bodove su na Bimbijanama podijelili Valbandon i Vižinada, dok je iznenađenje kola priredio Buzet, koji je preko Amara Mujagića pobjedio lidera prvenstva. Porazom lidera i pobjedom Arne Peruški bodovna se razlika smanjila na samo 1 bod, na 3. mjestu Kanfanar, a u stopu prati i Višnjan s 31 bodom. Istra i Stara na 5. te Petrovija na 6. poziciji imaju jednaki broj bodova, odnosno 2 više od Momjana. Razlika između 8. i 12. mjesta sada je samo 5 bodova, a unutar tog ranga smjestili su se Kaštelir Labinci, Brtonigla Nova Vas, Vižinada, Valdebek i Buzet. Posljednje dvije ekipe su Puris i Valbandon. Vučetić iz Peroja čvrsto drži prvu poziciju s 20 golova na kontu, a slijedi ga Gianluca Banko iz Višnjana. Ritoša iz Vižinade je na 3. poziciji, Kraljević iz Peroja na 4. dok je 10 golova zabio Sandi Križman iz Kanfanara. U idućem 19. kolu druge županijske nogometne lige vidjet ćemo dva susreta u subotu te ostatak dan kasnije. Prvi na teren izlaze u 17 sati Istra i Stara i Momjan te Kanfanar i Puris. Nedjelju otvaraju u jutarnjem terminu Buzet i Valdebek, a potom ćemo gledati i dvoboj prve i posljednje ekipe prvenstva. Kaštelir Labinci neće imati lagan zadatak protiv Vižinade, Vukovi iz Petrovije kreću po 3 boda protiv raspoložene ekipe Brtonigle Nova Vas, dok će ekipa Vjekoslava Dorčića otputovati na utakmicu protiv Arne Peruški. A kako dvoboj Valbandona protiv lidera prvenstva vidi njihov trener, poslušajmo u nastavku. Imamo problema u ekipi, najbolji napadač je još pobjeđen, kapetan ima žute kartone i jednostavno imamo kratku klupu. Nadam se da će moji igrači naći motiva i odigrati preko svojih mogućnosti, jer igramo s liderom prvenstva koji po meni ima najbolji igrački kadar. Očekujem jako tešku utakmicu i bio bih jako zadovoljan kada bismo osvojili i bod. Znam da će biti brojna publika, pa možda i to motivira moje igrače. Mojim Perojcima motiva ne nedostaje, karakterna su ekipa pa nam i to otežava i onako tešku situaciju. Ali naravno da se ne predajemo unaprijed pošto nam itekako fale bodovi. U svakom slučaju dati ćemo sve od sebe. Zanimljiva tri okršaja vidjeli smo u 3. rangu natjecanja skupine Sjever. Ovo kolo slobodno možemo prozvati domaćinskim jer nije upisana niti jedna pobjeda gostiju, a nismo vidjeli čak niti jedan zabijeni gol od strane gostiju. Tako su Babići na svom terenu ugostili Livade, Andrej Šorgo zabio je po 1 gol u svakom poluvremenu i tako svoj momčadi donio 3 boda. 2 gola više pao je na utakmici Galeba i Grožnjan Oprtalj, hat-trick Ružnića i jedan Nesimija odlučilo je utakmicu. U Marušićima je istoimeni domaćin zabio 6 golova Moeli, po 2 su dali Đurđević i Krešić, a jedan dodali Glavina i Cupin. Na tablici prvenstva prednjači Novigrad koji je upisao sve pobjede u 12 utakmica i trenutno ima 32 boda.
po 24 imaju Marušići i Babići, koji se nalaze na drugoj, odnosno trećoj poziciji. Galeb slijedi s 3 boda manje na 4. mjestu, dok su Livade petoplasirana ekipa prvenstva sa 12 bodova. Posljednje dvije ekipe su Mojela i Grožnjan Oprtalj, svaki klub sa po 4 boda u dosadašnjem dijelu natjecanja. Mateo Radin iz Babići predvodi ovu tablicu sa 16 pogodaka, a slijedi Saša Kapuar sa 13 goditaka iz trenutnog lidera prvenstva. Novigrad je dao još jednog igrača, Ivan Prpić zabio je 12 golova. Ružnić ima 9, a 8 puta protivničke mreže tresli su Mijatović, Šorgo, Đurđević i Nesimi. Iduće 15. kolo skupine Sjever u najnižem rangu natjecanja donosi sraz Babića i Mojele, dok će finjeraš prvenstva otići na noge nogometašima Marušići. Zaključno, daleći na svom terenu, 3 boda pokušati uzeti Livadama. Trener Babići samo za ovu emisiju dao je najavu utakmice protiv Mojele, pa poslušajmo u nastavku. Mojela je momčad sa puno iskusnih igrača i zato maksimalno respektiramo protivnika. Ovaj tjedan ćemo se dobro pripremiti za taj susret. Prošli susret je završio u našu korist i siguran sam da ćemo i ovaj put učiniti sve da tako bude i sada, pogotovo jer igramo pred našom publikom. Imamo 3-4 sigurna izostanka, ali dobro radimo na treninzima i dečki daju sve od sebe da budu što bolji. Koristim priliku da pohvalim moje dečke koji stvarno dobro treniraju unatoč svim obavezama i siguran sam da svi koji budu igrali će dati svoj maksimum da osvojimo sva 3 boda. Svakako smo favoriti i tako ćemo se i postaviti. Treći rang natjecanja skupine Jug ponudio nam je 3 pobjede gostiju te samo jednu pobjedu domaćina uz 15 postignutih golova. Prvi su na teren izašli igrači Barbana i u gostima pobijedili Rašu sa rezultatom 4-2, briljirali su sa 2 gola Bulić i Frančula. Sa gostima se nisu mogli nositi niti manja dvorci koji su na svom terenu izgubili od Jedinstva Omladinac, jedan gol u prvom te 2 u drugom bila su dovoljno za nova 3 boda. Isti rezultat 3-0 završio je i u Plominu Luci, to je jedina domaća pobjeda ovog kola, a Plomin je uz zgoditke Mužula, Filipasa i Fabete pobijedio Šišan. Konačno, tvrda utakmica viđena je u Snašići gdje je Polet vodstvo Cementa od 2-0 uspio ublažiti zgoditkom Honovića u 80. minuti. A na tablici prvenstva nema promjena na vrhu. Cement ima 12 pobjeda i jedan poraz te tako krupnim koracima korača prema tituli prvaka. No, zanimljivo je u borbi za drugo mjesto koje trenutno drži Raša uz 25 bodova. Jedan bod manje imaju Jedinstvo Mladinac i Polet, dok je na 5. mjestu Barban sa 22 boda. Plomin je na 6. poziciji uz 13 bodova, 11 ima Galižana, dok su manja dvorci na 9 bodova, a Šišan na posljednjoj poziciji. Kada imate Miljkovića u ekipi, onda je to garancija da će vaša momčad preko njega zabiti najmanje 20 golova u sezoni. Trenutno je na 14, a do ostatka prvenstva ima još vremena za okružiti brojku. No neće biti lako jer prijeti na drugom mjestu Dino Benazić sa 10, Elvedin Mulavdić na 3. mjestu sa 9, dok su 8 puta protivničke mreže tresli Frančula, Matulja, Peršić i Mužul. To nas čeka u idućem kolu, pogledajte u nastavku. Barban bi na svom terenu trebao imati lagan zadatak protiv Plomina, no gosti su slavili u prošlom kolu i znaju često biti tvrdi orah. Derbi Začelja igra se u Šišanu, gdje kod istoimene ekipe dolazi Galižana, a posljednje 2 utakmice su prava poslastica. Igraju 3. i 4. odnosno Jedinstvo Mladinac i Polet, te 1. i 2. odnosno Cement i Raša. A za našu emisiju svoju utakmicu protiv Plomina najavio Antonio Kancelar. Nakon dobre utakmice u Raši, ali i od samog početka polusezone, atmosfera u ekipi je odlična. U goste nam dolazi Plomin, za koje znamo da su uvijek čvrsta i jaka momčad i da njihova pozicija na tablici ne prikazuje realnu sliku. Svjesni smo da nas čeka teška utakmica, ali ne podređujemo se nikome i ne odustajemo od svog plana i načina igre. Muče nas malo ozljede i izostanci, ima situacija koje moramo popraviti, no uz ozbiljan pristup od prve minute, siguran sam da možemo do sva 3 boda. Neka bolji pobjedi! Sve počinje i završava sa loptom, a do uspjeha kraći je put uz dobru infrastrukturu.
Izjava je to poznatog istarskog sportskog djelatnika koja je danas posebno važna u kontekstu kvalitete nogometa, posjećenosti nogometnim manifestacijama i obrazovanja stručnog kadra. Ekonomski i društveni potencijali kvalitetne infrastrukture puno su dalekosežniji, a znali su to već i u doba Austro-Ugarske koja je skrbila za one objekte koji su bili nužni za obuku vojnika. U to vrijeme nogometni klubovi isprva počinju koristiti takve objekte za svoje treninge, a kasnije se kreće u specijaliziranu gradnju nogometnih terena upravo radi ciljenog i sustavnog razvoja nogometa u Istri. Najveći procvat infrastrukture nogomet doživljava za vrijeme Kraljevine Italije, kada se obnavljaju stara i grade nova nogometna igrališta u Puli, Bujama, Umagu, Rovinju, Vodnjanu i Medulinu. Iz tog vremena, točnije 28. listopada 1932. godine, treba izdvojiti remek dijelo tadašnje sportske arhitekture, a to je gradski stadion Campo del Littorio u Puli, koji je uz atletsku stazu i moderne svlačionice mogao primiti oko 8000 gledatelja. Iste godine svečano je otvoreno i nogometno igralište Valbruna u Rovinju, dok je 3 godine poslije izgrađeno i ono u Vodnjanu nazvano Spinusi. U to vrijeme razvija se i Raša, gdje se 1937. gradi i velebno izdanje sportskog centra koji je imao travnato nogometno igralište. Po završetku Drugog svjetskog rata počela je gradnja igrališta u Poreću, Umagu, Bujama, Medulinu i Pazinu. Upravo ono u Poreću izgrađeno je pokraj stare autobusne stanice, dok je u Umagu 1947. izgrađeno u gradskoj četvrti Mojela. Samo godinu poslije i Buježi dobivaju nogometno igralište na prostoru nazvanom Paklena poljana. Pazin je pak nogometno igralište na kojem se i danas igra dobio 1951. godine, a kasnije u potpunosti obnovljeno 1972. i tada su izgrađene tribine za 800 gledatelja i svlačionice te atletska staza. Od 1950. je u Medulinu na Bijeci izgrađeno igralište, a 5 godina kasnije svoj nogometni dom dobiva i nogometni klub Rudar iz Labina. Značajno razdoblje u razvoju nogometne infrastrukture jesu 70. godine prošlog stoljeća, kada se gradi kompleks Stella Maris u Umagu s glavnim i pomoćnim nogometnim igralištem, te u Poreću koji je već tada imao sve elemente nogometnog, ali i atletskog stadiona. Tada najveći stadion u Istri, SRC Veruda, izgrađen je 1986. godine za 2000 gledatelja, te je dugi niz godina bio najreprezentativniji sportski objekt u Istri. U Buzetu je 1995. izgrađen nogometni stadion s tribinama za gledatelje, koji će 2002. izgradnjom svlačionica i ostalih potrebnih sadržaja postati zaokružena cjelina. U novijoj povijesti svakako je najznačajniji stadion Aldo Drozina, koji se gradio u 2 faze. 1993. započeli su radovi koje je otvorio tadašnji predsjednik Hrvatskog sabora Stjepan Mesić. Izgrađene su 3 tribine kapaciteta 8500 gledatelja, da bi rušenjem centralne tribine 5. ožujka 2009. započela i 2. faza koja je završila 21. listopada 2010. godine i koja na simboličan način zaokružuje dosadašnje napore za nove uspjehe istarskog nogometa u cjelini.